Pa evo, naša obiteljska molitva izgleda tako da ja i suprug ujutro molimo jutarnju molitvu, jutarnje pohvale i časoslova. Često puta to nije tako jednostavan zadatak, zato što kasno idemo leći, kao i mnogi roditelji, i onda se teško rano ustati. Tako da ta molitva bude često puta isprekidana sa treba mi ovo, djeca uvijek nešto traže. Međutim, mi molimo kako možemo, kako znamo, i mnogo puta djeca znaju pitati jeste izmolili ako nas ne nađu da molimo, ili se mali priključe, ovi već veliki, malo veći, traže nešto po kući, se spremaju za školu. Uglavnom, čini mi se da to ima na djecu veliki utjecaj, jer vide kako roditelji mole. Druga stvar je molitva, znači blagoslov djece prije odlaska u školu ili vrtić, ili otac izmoli ili anđela čuvara, ili neku kratku molitvicu, ovisi o nadahnuću, kako ga nadahne Duh Sveti. Onda molitva, kratka molitva prije jela. Često puta prije spavanja izmoli se ili anđeo čuvar s djecom. Nije lako bdjeti nad djecom u ovom vremenu u kojem živimo, da je stvarno treba biti vrlo oprezan i gledati pod što djeca čitaju, što djeca gledaju i što ulazi u dječje srce.